Ja ću vam uvodno nešto reći kako smo uopće došli na ideju da krenemo u ove projekte i šta smo htjeli s time postići. A više o nekim konkretnim podacima i pokazateljima će o tome reći gospodin pročelnik Tihomir Čataš. Prije svega drago mi je da su ovdje s nama Anita i Maja, koje su nam cijelo ovo vrijeme provedbe uvijek bile dostupne i mislim da bi teško bez njihove pomoći i sugestija uspjeli ovako daleko dogurati. Ova zona gdje se nalazimo bila je inicijalno pred 100 godina i više od 100 godina napravljena kao park, Poštanički vrt. Kasnije, tijekom 30-ih je tu došla talijanska vojska i nakon talijanske vojske cijelo područje preuzela JNA i nekim sredinom 70-ih cijela ova zona je postala zapuštena. Općina Lovran nije bila vlasnik ove zone, ovog područja, ali je s vremenom, s obzirom da je postoje određeni interes da nešto uredi i izgradi u ovom području, otkupljivala dio po dio. Tako da je u proteklih 15 godina u više natječaja i stečajnih postupaka otkupljena negdje sjeverni dio zgrade, pa je otkupljeno nogometno igralište, kroz razne sudske postupke smo i neke manje parcele stekli vlasništvo, dok smo evo, samu cestu, zahvaljujući novom zakonu o cestama, uspjeli steći vlasništvo općine Lovran. Zahvaljujući evo, inicijativi bivšeg načelnika koji je sa nama, sadašnji direktor komunalca, općina Lovran se upustila među prvima u članstvu urbane aglomeracije Rijeka još 2015. Nama je svima taj pojam tih europskih fondova tamo bio dosta onako abstraktno, mi smo mislili to šta imaš neki dobar projekt i oni će ti jednostavno dati novce za to, ali to jednostavno nije tako. Pod broj 1 mi smo bili prerazvijeni, pod broj 2 uvjeti koje smo morali ispunjavati osim samog projekta bili su nam kao neka znanstvena fantastika. Kako je vrijeme odmicalo, općina Lovran je planirala ovdje, budući smo imali stari društveni dom, urediti ovu lokaciju u novi društveni dom, no problem su predstavljala zaista velika financijska sredstva koja je to značajni dio proračuna, odnosno značajno veliki dio proračuna, čak što više ne znam da li se uopće općina u tom trenutku mogla više toliko niti zadužiti da to napravi. Tako da, evo, bivši načelnik, ja skupa smo u jednom ovom posjetu u Slovačkoj vidjeli kako je uspjela jedna rekonstrukcija brownfield lokacije stare austro-ugarske vojarne. I tako da smo, onda se kristalizirala još 2016. godine ta ideja da jednostavno idemo u tom smjeru do kraja. Na ovom mjestu gdje se sada nalazimo, bila je zgrada koja valjda nije bila uređivana sigurno 70 godina i nije se koristila možda i preko 50 godina, derutna, opasna, čak i u nekom trenutku bila naznaka da bi je trebalo ukloniti. Ali evo, zahvaljujući dosta dugom planiranju, uspjeli smo je pretvoriti, mogu reći, u pravu jednu ljepoticu. Što se tiče samog projekta zone, paralelno kako je vojska bila napustila ovo područje, mijenjalo se vlasništvo nad većim dijelom poslovnih prostora i nekako ta poslovna zona se počela sama ovdje razvijati. I poduzetnici su nekako dolazili u posjed, najam, zakup prostora koji i nisu bili općinski i to je postala praktički već jedna postojeća zona, ali nikako nije bila komunalno uređena. Istovremeno u ostali dio vojarne smješten je i učenički dom sa velikim brojem, mislim da gotovo 300 štićenika mogu primati. I jedno 300-tinjak stanova je u gornjem dijelu još izgrađeno, a dok je u istočnom dijelu se nalazi proizvodni pogon radnika. Imali smo situaciju da je pred 15 godina ovdje gdje sada prolazimo bio jedan
makadam bez infrastrukture koji je bio samo onako začrnjen sa tri sloja asfalta da ne bi prašilo. I kako smo se bolje upoznavali kroz urbanu aglomeraciju, u jednom trenutku, mogu bi se reći 5 do 12, shvatili smo da mi zapravo i ovu zonu možemo prijaviti i urediti kroz projekt, kroz financiranje, kroz mehanizam IT2. U projektu uređenja zone kompletno smo uredili na novo prometno rješenje, jer prethodno nije nikako zadovoljavalo uvjete suživota poduzetnika i svih ostalih korisnika, i uređena je komunalna infrastruktura koja se nalazi ispred ceste, tako da narednih 30, 40, 50 godina, koliko već, za koliko se rade ceste, nećemo ih morati prekopavati. Isto tako, kako smo uredili zonu, kupili cijelu zgradu, pojača se strašno interes za poslovnim prostorima i mogu reći, evo, nije prošlo niti 20 ili mjesec dana da smo okončali projekt, već imamo na vratu brojne zainteresirane zakupnike kada ćemo staviti ostatak poslovnog prostora u funkciju, i mislim da je to u principu jedna ovako lijepa priča kako se može povući europska sredstva i kako se može ostvariti neka opća korist. Lijepa priča, evo, čast mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime grada Rijeke, odsjeka za integrirana teritorijalna ulaganja. Evo, jedna digresija što je gospodin Čovjek rekao. Zapravo dvije kvalitetne, dobre priče koje su uvertira jednoj kvalitetnoj suradnji urbane aglomeracije Rijeka kao takve i dva plodonosna projekta koja su donijela i uspjela dokazati doprinos integriranih teritorijalnih ulaganja u urbane aglomeracije. Još jednom hvala domaćinima na pozivu što ste nas pozvali ovdje sve. I evo, pozdravljam sve prisutne, a posebno predstavnike medija. Dakle, evo, kao što smo već i rekli, rekonstrukcija ceste u poduzetničkoj zoni Blokve i rekonstrukcija brownfield lokacije su nas danas doveli ovdje na završnu konferenciju kako bismo mi okončali ovaj jedan cijeli ciklus i proslavili uspješan završetak ovih projekata. Važno je za naglasiti da su oba projekta financirana sredstvima integriranih teritorijalnih ulaganja prošloga razdoblja kroz operativni program konkurentnosti agencija 2014-2020. Dakle, rekonstrukcija ceste, ukupna vrijednost projekta je 88.000 eura, od čega je bespovratno 913.000 eura, a kako vam je i prethodno rečeno, svrha je osiguranje temeljnih preduvjeta za rad zone. Kako ćemo privući nove investitore, a nemamo temeljnu infrastrukturu? Upravo je ovo odgovor. Dolazak novih poduzetnika će otvoriti nova radna mjesta, nove priljeve i novu kvalitetu života, novi BDP itd. A to opet ima za cilj stvaranje na ovom urbanom području. Projektom su provedeni zahvati izgradnje oborinske odvodnje, rekonstrukcija postojećeg vodovodnog sustava, rekonstrukcija sustava sanitarne odvodnje izgradnja javne rasvjete, od čemu će kolega nešto više iza mene reći. A ja bih rekla da smo uspješno ostvarili ciljeve projekta i doprinijeli ciljevima i OPKK-a i tu mehanizma. Sljedeći naš projekt koje bi ja predstavila je društveni dom. I jako ste lijepo pojasnili što je brownfield. Dakle, ovdje auditori, pa čisto bi skrenula pozornost, brownfield zapušteno, napušteno, nešto što je derutno, nešto što je važno svoje namjene. Kako slika više od 1000 riječi, ja bih vas pozvala još jednom da obratimo pozornost na fotografije, da vidite kako je ovaj tu prostor izgledao. I sada kako izgleda. Projekt je vrijednosti 1.363.000, od čega je bespovratno nešto više od 1.000.000 eura. Dakle, od jedne derutne, napuštene, zapuštenog prostora, mi smo sada dobili jedan kvalitetan prostor koji će biti priveden namjeni, koliko smo uspjeli ovoga kroz projekt vidjeti, civilnom društvu. Očekujemo ovdje smjestiti 20 udruga ili NGO-a iz vašeg područja. E sad, što mi to radimo kroz urbanu aglomeraciju, što mi to radimo kroz ITU mehanizam, Maja, Anita, Jasna, ja itd. itd. da se mi družimo ili ne?
Ne, upravo doprinosimo, tražimo najkvalitetnije projekte kako bi ih financirali, kako bi stanovništvo ove urbane aglomeracije Rijeka dobilo kvalitetne projekte za dobrobit cijelog društva u cijelini uz potpor, uz potporu lokalne politike kroz financiranja EU sredstvima. Evo, ja se radujem nekoj našoj novoj budućoj suradnji, prostora ima i u novom financijskom periodu, pozivam vas na suradnju i na dobrobit cijele naše zajednice. Eto, hvala vam svima na dolasku i veselim se tome. Zahvaljujem i pozdrav svima. Ja ću vas malo informirati o ovim nekim tehničkim detaljima vezanim uz provedbu ova dva projekta. Kao što je načelnik ranije rekao, dakle ovdje na površini ove prilike 2,2 hektara, općina Lovran formirala je poduzetničku zonu. Postojeća prometnica koja se nalazila u ovoj zoni nije zadovoljavala uvjete, nije zadovoljavala one osnovne uvjete koje bi privukli nove investicije i nove poduzetnike u ovu zonu. Obzirom da nije zadovoljavao uvjete za dvosmjerni promet, dakle kolni i pješački promet nisu bili odvojeni, dakle sigurnost prometovanja je bila na dosta niskoj razini. Postojeće instalacije vodovoda i sanitarne odvodnje su bile do krajeve. Javna rasvjeta nije bila zadovoljavajuća, a oborinska odvodnja na području zone nije bila riješena. Upravo iz tog razloga općina Lovran je pripremila ovaj projekt konstrukcije cesta u poduzetničkoj zoni Lopova Lovranu, te da je prijavila na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije sustav poduzetničkih zona koji je financiran u sklopu ITU mehanizma u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020. godine. Cilj tog natječaja je bio razvoj poboljšanja kvalitete i dostupnosti fizičke poduzetničke infrastrukture na području urbane aglomeracije Rijeka. Svrha ovog projekta rekonstrukcije ceste bila je revitalizacija samog ovog područja i pokretanje gospodarske dinamike, stvaranje uvjeta za pokretanje ciklusa ulaganja novih poslovnih subjekata, stvaranje uvjeta za povećanje zaposlenosti, poboljšanje rezultata poslovnih subjekata na području zone te zaštita prostora i okoliša. Ukupna vrijednost ovog projekta iznosila je 1.080.966,46 €. A Europska unija ga je sufinancirala s iznosom od 913.416 €. Kako je i ranije već rečeno, rekonstrukcija, uz samu rekonstrukciju prometnice, ova investicija je obuhvaćala i rekonstrukciju postojećeg vodovoda, opskrbnog vodovoda i postojećeg sustava sanitarne odvodnje. Izgrađena je oborinska odvodnja i spojena je na sustav urbane oborinske odvodnje općine Lovran, te je izgrađena i modernizirana javna rasvjeta. Ovim intervencijama revitalizirano je područje ove poduzetničke zone te su ostvareni uvjeti za ispunjavanje njezine svrhe kako bi se realizirali očekivani rezultati projekta. Dakle, stvoreni su uvjeti za razvoj poduzetništva, stvoreni su uvjeti za privlačenje investicija te su stvoreni uvjeti za povećanje broja zaposlenosti. Prilikom realizacije samog projekta posebna pozornost se posvetila stvaranju pozitivnog utjecaja na osobe sa invaliditetom i na održivi razvoj. U sklopu projekta osigurana je pristupačnost osobama s invaliditetom i smanjenom pokretljivošću te je implementiran univerzalni dizajn. Dakle, sve postojeće barijere i prepreke koje su se nalazile na ovom području su uklonjene i duž cijele zone, dakle, izgrađeni nogostup sa pristupnim rampama i slično. Također u sklopu projekta primijenjeni su kriteriji zelene javne nabave te osigura neutralan utjecaj na klimatske promjene, učinkovita upotreba resursa, a kao što sam i ranije rekao, ugrađena je javna rasvjeta sa uštedom od otprilike 70% u odnosu na prethodno korištenu tehnologiju. Provedbom projekta rekonstrukcija ceste u poduzetničkoj zoni Lovran rekonstruirano je i izgrađeno ukupno 5.142 m2 fizičke infrastrukture, odnosno povećana je fizička infrastruktura u općini Lovran za 572 m2, a to je upravo ovaj ulaz koji ste koristili kada ste dolazili na cestu, dakle novi spoj sa županijskom cestom. Što
Što se tiče rekonstrukcije brownfield lokacije u novi društveni dom, načelnik je ranije već rekao kako je općina Lovran prilike došla do ove zgrade i svu njezinu povijest. I ranije već vam je navedeno koliko je zgrada bila derutna, zapuštena i devastirana, a evo i ja ću vas pozvati da usporedite malo slike prije i kasnije. Obzirom da se općina Lovran dogodila ta jedna negativna situacija, da je postojeći društveni dom u procesu povratka nacionalizirane imovine vraćen njihovim prijašnjim vlasnicima, bilo je potrebno osigurati uvjete za daljnji rad u njoj. Također, ova zgrada na ovoj lokaciji dosta je negativno utjecala na sigurnost lokacije, zdravstveno-higijenske te socioekonomske prilike u Lovranu, te je bilo je nužno rekonstruirati i privesti svoje svrsi. Za zahvat rekonstrukcije i uređenja ove zgrade je nužno osigurati značajna sredstva, gotovo 40% izvornog proračuna općine Lovran. To je razlog zašto je projekt rekonstrukcije brownfield lokacije u novi društveni dom prijavljen na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU, financiranog u sklopu ITU mehanizma kroz operativni program konkurentnosti i kohezije 2014-2020. godine. Ukupna vrijednost projekta iznosila je 1.363.262 eura, a EU ga je sufinancirala sa iznosom od 1.033.647 eura. Svrha ovog projekta bila je rekonstruirati zgradu javno-društvene kulturne namjene kako bi se omogućio nastavak i razvoj djelovanja organizacija civilnog društva na području Lovrana, koji su generator društvenog i kulturnog života te nositelji očuvanja kulturne baštine i tradicije Lovrana. Projektom je obuhvaćena rekonstrukcija 1420 metara kvadratnih brownfield lokacije koji su se uredili uredi za daljnji rad i djelovanje udruga te multifunkcionalna dvorana za organizaciju događanja i manifestacija, čime će se značajno unaprijediti kvaliteta života stanovnika Lovrana. Provedom ove aktivnosti, dakle rekonstrukcijom brownfield lokacije novi društveni dom, općina Lovran doprinjela je društvenom i kulturnom razvoju na području općine Lovran i urbane aglomeracije Rijeka kroz izgradnju nove javne društveno-kulturne infrastrukture kao centra za okupljanje, održavanje manifestacija, njegovanje običaja, tradicije i sportsko društvo. Provedom projekta rekonstruiranja objekta novi društveni dom te je realizirano 1420 m2 novih uređenih prostora brownfield lokacije.